Na ovaj dan sjećanja na žrtve velikosrpske agresije nad mještanima Sotina, u kojem je 68 mještana izgubilo život, a još je nepoznata sudbina njih 13. Uz odavanje počasti žrtvama i izraze duboke sućuti vama, drage obitelji, prisjećamo se boli i patnje koje ste podnijeli te ratne 1991. godine. Ovo spomen obilježje, Golubica, 85. u Republici Hrvatskoj, ostaje kao svjedočanstvo o zlu koje se dogodilo. I znamo da riječi nisu dovoljne da vam ublaže tugu. Ali želim vam i danas poručiti. Niste sami. Republika Hrvatska i svi mi kao narod stojimo uz vas. Svjesni vaše boli i žrtve koju ste podnijeli. U ime Vlade Republike Hrvatske i Ministarstva hrvatskih branitelja izražavam duboku sućut. Da je snagu i mir. I prvo što smo ih sahranili, a drugo sada što imamo je ovdje. Imaš gdje doći svijeću zapaliti i sve, mislim da nam je ipak lakše nego onima koji još uvijek nas. A te boli i to da može neko, ne može se pisati, ali kako je, moramo ići.